Admire, s tobom o tvoj privatnoj tragediji, teškoj situaciji koja je zadesila tebe i tvoju porodicu vezano za brata Almira, pa možeš samo reći za one mnoge koje zanima to mjesto i slučaj dok si došao u toj istrazi, ono što ti porodica zna. Pa vidite, iskreno mi kao porodica ne znamo puno. Znamo da istražni organi rade svoj posao, da poduzmaju mjere koje su potrebne. Mi kao porodica ne znamo puno, a i mimo toga mi, vjerujte, da trenutno ne znamo ni ko je, ni šta je, ni možemo naslutiti. Par puta smo bili na tim nekim infrastrukturnim razgovorima, da li oni nama svjesno ne govore neke stvari, ne znaju, u to ne ulazimo, ali za sad imamo povjerenje u naše te organe, tako da se nadamo, ako Bog da, najboljim da će počinioc ovog zlodjela biti pronađen i adekvatno kažnjen. Ono što prvo danas si ti i tvoj otac i Bogdan govorili, jeste da vas zanima to, da bi jako onda znate zbog čega i šta je to. Da, jer mi imamo trenutno kao porodica 1000 pitanja, nemamo nijednog odgovora. Vjerovatno možda javnost misli da mi nešto znamo, da krijemo, mislim, to je smiješno, to je daleko od istine. Nama kao porodicu bilo lakše da mi znamo i razlog, i ko je, i šta je, ali vjerujte da mi ne znamo, ni nas luti ne mogu, ni ko, ni zašto. Poznavao sam svog brata, bili smo bliski, tako da, vjerujte, ni najmanju ideju nemam ko bi to mogao raditi. Mi sad kao porodica se fatamo za slamšice spasa, tako reći, nagađaš i prijavljuješ najmanji incident ili svađicu s kim je neko imao, jer mi konkretno nikoga nema. Ja sad mogu da nabrojim 100 ljudi i može biti svako, ne mora biti nijedan. A mi kao porodica isto tako mora biti jako oprezni. Kolika god naša bol bila velika, mi ne možemo tek tako optuživati nevine ljude. I mi smo svjesni da će u ovom procesu mnogo ljudi nevini biti izmaltretirano, ali privođeno to tako. Zalmira cijelo gorao se, BPK, on, vladan u društvim mrežama, zato su imali riječi, ali toliko već šokantno, znam dosta ljudi iz mog posla kojim se bavim, izvan sporta, da su imali riječi glave za... Da, on je bio, ovo je malo mjesto, manje više, svi se mi znamo ovdje između sebe, ali on je bio jako omiljen u svim sferama društva. Od starijih, od ljudi srednjih godina, od omladine, on je stvarno svugdje bio omiljen, pogotovo kod djece, njega sva djeca volila. Bio je veseo, vedar tip, uvijek nasmijan, uvijek nama nam pomogne. Nije to samo šok za nas, kao porod, to je što cijeli grad doživio šok. Općenito, rekao sam malo prije, ovaj grad nije navikao na takve stvari, ni blizu na ovakve stvari. A kamoli da se desi da njegov sugrađan bude upucan u glavu. Cijeli grad je preživio šok. Vjerujte da su ljudi u strahu. Više se ne živi ko što prije živi. Jer kad je on to mogao tako da doživi, da se ljudi zapitaju ili pitaju da li tako može bilo kod drugi da nastane. Odmire, i taj slučaj je promijenio onko tvoj plan, kad si imao plan, kako svećam da u Sarajevo se radi, da si igrao u želji u Sarajevo, kako su nadim plan? Da, nažalost, da je meni Bog doživio. Nažalost, tako se stvari vijele. Da, mi smo kao kompletna porodica trebali da već sad na ljeto nakon završetka ove školske godine kad se završi školu da pređemo u Sarajevo, međutim ti planovi će se do daljnjeg promijeniti. Iza njega je ostala supruga i dvoje male djece, ima sina od 8 godina i beba od 8 mjeseci. Tako da sigurno će ostati još neki period tu iz tih razloga, pa za budućnost vidit ćemo. Dakle, Admire, pošto dosta se ljudi koji poznaju tebe i metri Almira su na razni način se respektivali, podržavali s nekoj poruku, ima uputiš. Ništa. Da se zahvalim naravno svim ljudima koji su u ovom
u ovom teškom vremenu za nas kao porodicu, bili tu za nas, nudili svoju pomoć na razne načine. Ovim prilikom bi da se u ime porodice zahvalim, jer znači kako kažem sa starom, na muci se pozdravljaju znači. Sigurno da nam je to značilo u ovim teškim trenucima i hvalim još jednom ispred cijele porodice. Hvala tebi, sve će. Hvala vama još jednom.